Ukoliko vas zanima neki od ponuđenih studijskih programa na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, sigurno se nećete prevariti izborom. Ponudit će vam se kvalitetan rad, kvalitetno znanje, a uz to još i jedna ugodna i zdrava atmosfera u kojoj ćete moći rasti kao ljudi, a ne samo kao znanstvenici. Mislim da je odluka kardinala Bozanića da krene u to sveučilište nešto što će imati dalekosežne, izvrsne i posljedice i utjecaj na događanja u Hrvatskoj našoj crkvi. Imperativ je razvoja hrvatskog društva podizanje razine obrazovanosti u društvu i obrazovanje ljudi koji će biti dinamičniji, koji će moći znati odgovoriti na brze promjene na suvremenom tržištu rada. I u ovoj trenutnoj situaciji razvoja visokoškolskih ustanova i znanosti u Hrvatskoj, Katoličko sveučilište želi okupiti i imati najbolje od tradicije što imamo, ali želi unijeti jedan novi duh. Koji je taj novi duh? S jedne strane tu je težnja za uistinu dobrom znanošću i visokim obrazovanjem, ali s druge strane to je ona odgojna dimenzija koja nedostaje u našemu društvu. Ovdje se ne radi o tome da crkva nešto nameće, nego uistinu želi pomoći u društvu koje treba biti takvo da progovori sve ono što to društvo i opterećuje i raduje. Odrednica katoličkoga u ovom slučaju ne znači da je riječ o nekoj ideološkoj naznaci, nego prije svega da je u krilu katoličke crkve, da je osnivač katolička crkva. Znači nije sad indoktrinacija katoličanstvom, nego jednostavno prisutan je taj duh i osjeti se na jedan dobar način, da je svima ugodno, može se sa svakim pričat i isto mislim da to doprinosi jednoj cijeloj zajednici nas ovdje na Katoličkom sveučilištu, da se sjećamo bolje, opuštenije i mislim da je to isto jedan preduvjet za ostvarivanje dobrih rezultata u studiranju. Trenutak odluke je zapravo bio motivacijski razgovor na kojem su svi vrlo bili pristupačni i upoznali su nas odmah sa samim studijem povijesti. Također sviđa mi se rad u malim grupama te zajedništvo između studenata i profesora. Hrvatsko katoličko sveučilište prvo je moderno katoličko sveučilište u Hrvatskoj. To je jedna povijesna prilika i mogućnost. Hrvatska je već 14 stoljeća katolička zemlja i kao takva stoji u tradiciji europske kršćanske kulture, povijesti i identiteta. U Europi postoje katolička sveučilišta, ali 3 su sigurno ona koja su par excellence i jako poznata i u svojim vlastitim zemljama i u Europi i u svijetu. To je Katoličko sveučilište Presvetog srca Sacro Cuore u Milanu, to je Université Catholique u Leuven u Belgiji i to je Institut Catholique u Parizu. To su 3 nekakva naša oslonca, uzora i mislim da bi mogli biti i u dogledno vrijeme i naši partneri. Prije 20 godina bilo također formirano i već je naraslo i danas možemo reći da se radi o vrlo značajnom katoličkom sveučilištu i u Budimpešti. Činilo nam se da je važno zato da se ponudi jedna alternativa. Drugim riječima da postoji jedno sveučilište koje ne bi bilo jednoobrazno sa svim drugim sveučilištima u državi. Mislim da imamo što ponuditi i da na kraju krajeva je važno da postojeća državna sveučilišta dobiju zdravu konkurenciju i da studenti imaju alternativu. Imamo samo 8% visoko obrazovanih. S druge strane imamo 40% ljudi koji imaju samo osnovnu školu završenu. Dakle, praktično imamo 2/3 hrvatskog društva je neadekvatno obrazovano za suvremenu podjelu rada i za biti kompetitivni na vrlo zahtjevnom svjetskom, europskom tržištu. To je razlog zašto ima smisla osnivati jedno novo sveučilište.
Slovačka, koja je otprilike velika kao Hrvatska, ima 23 sveučilišta. Hrvatska ima 8 sveučilišta, sada s katoličkim sveučilištem 9 sveučilišta. Pokušali smo da kao crkva prisutna u visokom obrazovanju pomognemo zapravo svima onima koji prepoznaju inače u katoličkoj crkvi vrijednosti koje su dragocjene za ovo društvo. Mi smo tek na samim počecima i naše sveučilište treba biti izgrađeno u svakom smislu i značaju te riječi. Izgraditi ga moramo prije svega ljudskim potencijalima, bilo profesora, bilo studenata koje smo pozvani oblikovati, stvarati, dakle jednom novom kvalitetom u znanosti. Mi ga moramo izgraditi kao kampus, on je djelomično obnovljen, ali još je puno toga za učiniti u tom materijalnom smislu. Duhovno, intelektualno i materijalno zajedno. To je ono što kampus želi svojom obnovom pokazati i našemu društvu, da se može isto tako obnavljati i stvarati nove vrijednosti. Mislim da je ovaj pothvat od kritične važnosti za Hrvatsku i u svakodnevnom radu se potvrđuje ona osnovna kršćanska istina da svaka osoba, svaki pojedinac je važan i može mijenjati stvari na bolje. Vrsna znanost, katolički identitet, dobar odgoj na vrednotama, na krijepostima mogu ići zajedno i mi to želimo katoličkim sveučilištem pokazati.